Evo ja sve srdačno pozdravljam. Nakon evo 4 godine saborskog mandata, čista obraza izlazimo pred hrvatske građane, pred hrvatski narod, jer osjećamo bilo tog hrvatskog naroda, dva najaktivnija kluba u Hrvatskom saboru sa najviše zakonskih prijedloga, najviše inicijativa, ljudi, osobe koje su bile uz hrvatski narod kada je bilo najteže. U doba suludih covid mjera, u doba zaštite hrvatske kune, u doba borbe protiv ilegalnih migranata, znači mi osjećamo bilo hrvatskog naroda. I vjerujem da će to građani prepoznati. Trenutno imamo lice i naličje iste politike, to su s jedne strane Andrej Plenković, s druge strane Zoran Milanović. I ovim putem želim poručiti našim građanima, ako se želite zabaviti sljedeća 3 tjedna, uzmite si kokice i slušajte njihove uvrede. Ali ćete nakon toga 4 godine plakati. Jedina alternativa ovim istim politikama je upravo ova koalicija Mosta i Hrvatskih suverenista, naš kandidat za premijera, gospodin Grmoja, koji se pokazao u borbi protiv korupcije, koji se ne ustručava boriti se protiv tajkuna koji su obogatili preko noći i koji će uvijek izaći s istinom na vidjelo. Stoga pozivam naše građane da izađu na ove izbore i da daju potporu ovoj koalicijskoj listi koja je uvijek bila na tvojoj strani, odnosno na strani hrvatskog naroda. Hvala.